Svaka faza je bitna. Svaki destilat kad radiš, radiš od kraja. Da bi proizveo nešto što je vrhunski, moraš... Pa nisi, zato što nemaš pojma što radiš. Radiš kako ti neko kaže. kao kad uzmeš kuharicu, pa mogu nju napisat Gordon Remzi, i ti uzmeš kuharicu, napraviš ta recept, da ćeš dobiti njegovo jelo, pitanje je i da li će tebi to biti super? pivo od 5% alkohola, 0,25. Pola litre pive od 5% alkohola je količina alkohola kao dvije ove Količina etanola je ista. Ne bi rakije ni servirao hladne onda uopće? E, možeš ih malo spustiti temperaturu, no, ovisno kakva je rakija. Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Tips i podcasta. Ako ste u potrazi za znanjem o jakim alkoholnim pićima, danas ste na pravom mjestu. Sa mnom je moj profesor i enciklopedija znanja o spomenutoj kategoriji, Dario Grabarić. Dario, dobrodošao. Hvala ti na poziv, ovo drugi poziv u lijepo na novom prostoru. Yeah. Ovo mi se sviđa, ovo mi je jako <laughs> lijepo. Tako da, da je gušto ovaj, biti ovdje opet naravno pričati o alkoholu, ja, dakle da. ono moja jadna je <laughs> ono svi točkice, ne smijemo javno govoriti, ne smijemo. E, alkohol. Ne smijemo javno govoriti, ali svi ga piju. Ali svi ga piju, da, iako je to sad dakle, ono, trend kod mlađih generacija je sve manja konzumacija alkohola, sve manja konzumacija low ABV-a, mm. ali interesantno je tu bi trebalo malo nešto pojasniti ljudima općenito ta ideja low ABV, koliko ti zapravo popiješ alkohola, koliko ne popiješ. Da, to ćemo i, i prošli smo neke stvari, to kad recimo kada smo pričali na primjer dodavanju vode u viski i takve neke stvari, ima tu punih opcija, ali čisto da nama grlo nije suho. Ja sam ti pripremio danas jednu šljivovicu iz Srbije, točni bajna Bašta 1858, kažu da se toliko boca proizvodilo svake godine. Šest godina odležila hrast kitnjak, 500 litarska bačva. I to je to od nekih detalja što ti imam reći. Tebe je to sasvim dovoljna informacija, a ostalo ćeš sam procijeniti. Dobar. Evo -ka. Ja ovoga nisam još ništa jeo, kao postim. I ja, vrlo sitno, tako da, znaš kako kažu, alkohol i cigare nikad na prazni želodac. A da. <laughs> Ovoga, možeš nam čisto i pokazat sad uh, kako bi ti degustirao neko To kako bi ga opisao onako recimo kako smo mi... E sad, Učili recimo... Tebe. Ok, sad boja više manje. Uglavnom se svi kod rakija još uvijek pale na finu bojice što je meni onako. Dakle. Da. se i sam, mislim šta ti boja govori? Ništa, uzmi Arbek 10 Ništa. koji je onak bljed, pogotovo prije koje godine je bio gotovo bezbojan, ne govoriti apsolutno ništa o da. njemu. Dakle, boja je popratna aktivnost, bez obzira da li dolazi isključivo od drveta ili dodatkom karamele, ali šta ti recimo burbonom možeš saznat o boji? Da. 90% ima manje više isto nijansu boje, to je to. E, može ti eventualno nagovijestiti jako duboka boja da bi moglo biti puno ekstrakata, ali to te može neki put prevariti. E. Što se tiče mirisa, dakle, baš ono izražena je uh, vočnost. Sad neki bi turisti rekli, u, malo viška etilacetata, to nam je, uh, to je postala fora, naš etilacetat, sad smo naučili jedan kemijski spoj, ovaj, ono, ester koji m, niži koncentracija, ali ono ga mi tu kao neku neodređenu voćnost kad mm -hmm. malo naraste, recimo breskve kad je još malo naraste malo lagano prema nekakvom tapalo ljepilu uh -huh. pa onda čak prema razređivačima i ne znam čemu Ovdje ima malo ta doza da osjetiš e sad neki kažu u to je mana to je gluposti dakle gledamo piće u cilini. Uh -huh. da li mu te element smeta ili mu ne smeta ja mogu konstatirat napisat popis roma i reći aha osjetim sad ovo sad ću reći etilacetat sad smo naručili naše to je etilacetat je najobilniji ester najobilniji aromatski spoj bilo gdje, gdje nastaje alkohol mm. to je tako da, da, da. e sad stvar je koliko ga nastane kako ga nastane kod destilata gdje si rez, rez radio šta si se odlučio da, da, da. šta se dogodilo u bačvi i tako dalje mene ovdje to ne smeta ono to je treću... bit, znači to je bitna stvar koju si ti zaključuje recimo jel se to zaključuje iznosa ili prije svega iznosa dakle to je ono ne mogu reći da je najjača da Roma, nego ajmo reći, vrednost Roma, koje osjetim, kako osjetim i kako ih neko od nas tumači. Svatko od nas će drugačije tumačiti redo Roma, a onda govorimo o intenzitetu, koja je doista da, najveći da, intenzitet, jer gle, svako od nas ima neki prag. Ja ovo osjetim ovako, ti osjetiš onako i ne postoji rješenje. Ovo je ok, ovo je skladno. Zapravo mu taj višak da daje živost. Znači najveća glupost koja se može dogoditi kod ozrelog do destilata u drvetu je da je to dosadno, da I to drvo, da, da, da. i onda zaspješ. Ne? Ljudi vole, navikli su se iz nekog razloga da je to fino, ali čekaj, ali ja plaćam drvo ili plaćam zreli destilat? Ako je nešto šest godina u drvu, ne plaćam ekstrakt iz drveta, mhm. nego plaćam zrelost tog destilata, spojeve aromatske koji su se promijenili, transformirali, posložili ovako ili onako. I uglavnom su ovakve rakije kupaže. Nekad su kupaže iste godina, dakle iste starosti uzmeš bačve, neki put ti dodaš nešto starih bačava da bi promijenio određeni profil. Ne da bi nešto sakrio, nego dakle da bi napravio profil. Konjak tako funkcionira, okay. viski tako Rom. funkcionira, i onda kad imaš određenu rakiju, recimo koja sad ima 3, 6, 12 godina, ne možeš ju uzeti kao vertikalu. Aha, da vidimo šta se s njom događa za 6 godina, šta se s njom događa za 12 godina. To ne funkcionira ni kod viske, ni kod konjaka. Svaka etiketa je svoj profil. Ja sam za ovo htio dobiti to i to. Aha. Da bi to uopće dobio, najmlađa komponenta mi je toliko. Najmlađa A. komponenta mi je to. A uh, prema čemu si zaključio da je to blend? Ne moram uopće zaključiti da li je blend ili nije blend. Apsolutno je nebitno. Ne. Ako ti želiš nešto staviti na tržište i ponavljati više puta na tržištu, to mora biti donekle slično. Ne mora biti identično, uh -huh. ali je donekle slično. Uh -huh. Ti kad za, ne znam, kupiš ovu bocu, popiješ u roku od, nemam pojma, dva, tri mjeseca, brže, ali za dva, tri mjeseca vama će doći neka treća šarža. Da li je ta šarža ista šarža koja je bila i prošli put ili druga šarža, nemam pojma. Kupca to ne zanima. Njemu se svidjela ova rakija, on sad želi kupiti još jedanput tu istu rakiju. Aha. Kupit će ju za dve godine. Ja ću reći pokvarila se ili ovako ili onako. Dakle, one moraju dolnekle biti slične jedna drugoj. Aha. Želiš li to dobiti? Ako ništa krpačeš sa bačvama, iz iste godine iste berbe, ali ne istim bačvama. Nećeš uzeti random ove bačve i strpati unutra. Mara. Nećeš tražiti profil. I mislim da ljudi prvo to moraju shvatiti. Da posao ljudi koji proizvode rakiju u većim količinama je zahtjevan. I oni moraju proizvesti rakiju i onda to moraju složiti u izdanje. Dakle, nešto moraju skupa žirat. Ovo nisu samo single ili single kaskovi. Da. E, I velika je umjetnost to predvidjeti unaprijed. Da. Da. Znači ti kad pečeš svojih par kotlova, imaš uh, dve bače ili deset bača onda je lako. Nevjerojatno, to je daleko lakše od ovog. Da, a reci mi šta, šta kako, kako bi u, da, dalje, neću reći cijenja, nego profilira ili kako god. Ono što mi je zanimljivo recimo kod ove rakije, dosta je laganog tijela i da nema te malo oštrine koju ima u sebi koja zahvaljujući očito malo više mrezu, znači ona u, u, u Prvencu Aha. pa onda recimo možda i prošlo malo više tog etila pa onda malo više, malo više oštrija odnosno grije mouth warming, što bi rekli grije usta, posebno u gornjem dijelu nepca daje živost. Tako da ti ne možeš prelaganog tijela, uh -huh. nego se ona lijepo svi ispuniti čita Kad toga ne bi bilo što neko kaže da je recimo nedostatak, jako često se pegla da toga nema, onda ti ta rake dođe do tud i potone. Uh -huh. I onda je miris fantastičan, u ustima je... Da. Rakiju pijemo, nije parfem. Da, da, da. No. pijemo, tako da. tak da, ovo je meni ok ovo je još uvijek relativno živo i mlado u profilu to ne znači da je nezrelo nego je mladi profil da no. ovo je ok ovo je fino e... ispadao je recimo jedno ono ja ne znam kolika je cijena pa neću ulaziti u to znači cijena određena i proizvođača bi i tržište no. A, ovo je ok rakija koja nije ne znam e... Svjetski vrh mi sad nećemo težimo, ali koja je poanta, pa ne možeš... Da, ne možeš sve biti svjetski vrh. Znaš, pa ljudi popije konjake EXO ili nekakva izdanja i kažu, ne kuži mi ovo. Da, popije VSOP, aaa... Tako je. Znaš, tako da... Hit. Meni ovo je ovo jako dobro. Eto, nemam što puno, puno filozofirat. Vočnost trake je vrlo dobro izražena. Ono što mi se sviđa kod ovoga, ne pršti onim pekmezastim, presuhim šljivastim notama koje se jako često događaju. Ima i druge voćnosti osim šljiva, ima i cvjetnosti, zanimljivo. A recimo, mi, jel misliš da konkretno sad u proizvodnji rakije, osim što sve to treba biti na, na visokom nivou da bi rakija doista bila dobra, misliš li da je ta sirovina ono možda i najbitnija stvar? kod proizvodnja? Svaka faza određuje. Mm -hmm. Dakle, postoji ta isto zabluda da sve ovisi o sirovini. Mislim, ako imaš lošu sirovinu, za džabe ti cijeli posao. Ali možeš imati vrhunsku sirovinu i imati osrednji proizvod. Mm. Svaka faza je bitna. Svaki destilat, kad radiš, radiš od kraja. Da bi proizveo nešto što je vrhunski, moraš znati što hoćeš. Ajmo se prebaciti na nešto drugo. Ajmo se prebaciti na kuhinju. Aha. Ti želiš napraviti određeno jelo, kuhar si. Kreiraš svoje jelo. I onda kreiraš od toga što imaš trenutno u kuhinji, ili prvo zamišljaš jelo. Projektiraš jelo. Projektiram jelo. Projektiraš svoju rakiju. Želim dobiti svoju rakiju. I onda se vraćaš korak nju nazad i završavaš na vočnjaku. I onda od vočnjaka krećeš na... Od, onda od vočnjaka gradiš. Da, I sad da. moraš zadovoljiti sve kriterije koje ti trebaju i sirovine i svega. Ako ti ta sirovina ne zadovoljava tvoje potrebe, ili moraš mijenjati svoj plan, ili nabavljaj drugu sirovinu. Vrlo jednostavno. Odabir kvasnica. Da li ćeš stavljati hranu i enzime? Znači, to ti pročitaš nek toma, ide ovako, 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 to svi rade neselektivno. I zašto ja nisam dobio najbolju rakvi? Pa nisi, zato što nemaš pojma što radiš. Radiš kako ti neko kaže, ko kad uzmeš kuharicu, pa mogu nju napisat gorno Remzi, i ti uzmeš kuharicu, napraviš ta recept, da li ćeš dobiti njegovo jelo, pitanje, da. i da li će tebi to biti super. Sljedeći korak je ajmo modificirati tu recepturu prema sebi, Aha. prema moje ideji. što ja želim dobiti. Što znači možda i nabavu druge sirovine ili nešto u postupku ćemo promijeniti. Isto se radi sa vinima, isto se radi sa istilatima. Tako je. Ne I to je to, postoji da, da štema po kojoj, znači ti šta, samo se radiš po kuharici i to tako ide. Kuhinja je bila dosadna i nikako. jel? Da, da. Isto se radi sa Bro. destilatima i mislim da je tu najveći korak, iskorak koji destileri moraju napraviti. Barem kod nas, shvati da kreću, moraju krenuti od kraja. Moraju znati što žele dobiti. A onda ući tu nazad i to je bez obzira da li se radi o velikim proizvođačima ili hobistima koji peku ono, 50 litara rakije, i u, kažu, znaš, joj, pa to smo mali kobisti, pa njima je to puno znanja, šta će im ta kemija, njima treba jednostavna receptura. Ok, ajmo se vratiti na kućne pivare. Kućni pivari vrlo često proizvedu manje litara piva nego destileri rakije. Aha. S tim da je destiler prije toga mora proizvesti fermentiranu tekućinu koja je zapravo u, u razini tehnoloških piva. Jel? Dakle, u tom smo rangu, jer to je ta faza proizvodnje. Znači on proizvede nekoliko puta više fermentirane tekućine nego kućni piva. Da. Kućni pivar kad krene, počne raditi neku recepturu, negdje je prečito, proba nešto. Za par godina, znači masa ljudi tih zna, priča s o kemiji, priča s tovom o ovome procesima, proučava lista. Jel ti hobi? Je. Da, da. Aj sad bi, molim, svaki jaš, nek mi nađe izliku zašto ne može to naučiti šta je to posebno u pivaru, da ti kao destiler koji još moraš naučiti sljedeću fazu, imaš mogućnost manipulacije veću nego što ima pivar. Da. Koja ti je izlika? Aj nađi mi izliku. Pa nema izlike, Izlika je obično, mhm. pa gledaj, može biti ljenost, ne da mi se... Ne znam, ja, mi je ja dobro ne kažem, znaje. ne znam, ja ne svjesnost što to je. I mislim da je to ključni element. Jer onda, počneš drugačije druge stvari gledat, a čini mi se da je najvažnija stvar počet otvarat um i kušat druga pića. Ne samo tuđe rakije, tu mast, ako radiš rakiju, nego i viski, tekilu, konjake sa razumijevanjem, sa kontekstom. Da, da. Znači, ne sad ja uzmem to, onda u glavi uspoređujem sa rakijom, kao što tu ništa ne valja. Kontekst. Zašto je ovako? Zašto je ovo onako? I onda crpiš iz tog konteksta ideje što želim sa svojom rakijom. Bravo. Dakle, educiraj se. Apsolutno, apsolutno. E vidiš sad kad si kad kad spomenuo druga pića, uh, javio mi kolega, sad su u Berlinu na BCB-u. Nažalost evo ono nas dvojica, nismo na BCB-u. Nismo, da nas je posao sprećao. Mi sjedimo tu, pijemo rakiju, mislimo da smo na BCB-u, ali dobro. <laughs> ali, uh, sam dobio podatak da ima tipa ono, od tih pet hala, da ima ono šest standova sa džinom, 70% tequila i mezkal. Da. Dakle, to je toliko rapidni rast ogroman rast koji će se ugušiti u jednom trenutku. Zagušit će se. Kao... marka. Isto kao i džin. I se sa džinom se dogodila ista stvar. Prednost tekile i meskala je što su vezani uz jednu državu. Pa predstavljaju nešto autentično. Je. Yeah. Znaš, pa tu uvijek imaš e, prostora za autentičnost. Da, da, da. da. Gin može raditi ko hoće, gdje god hoće. I realno broj destilerija džina za tekile je vjerojatno ne da stižem, mislim, za bilo koje piće. Mislim, ne, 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 ne. ne može, ja mislim, dostići broj destilerija koje rade džin na svijetu. I to je ona oteva sa kontroli. E, tekila će se u jednom trenutku zagušiti, to je sigurno, ali će i dalje biti bitna. Jer tekila ima svoj karakter, ima svoje ime-prezime, ima svoj aromatski profil. Tekile su sve bolje. Uh -huh. Mi sad dobivamo ne ono što je tehnološki tekila, podsjeća na brlju. <laughs> Svi smo imali tu averziju prema tekili kao je groznom. Tekila je wow svijet. Opet ga moraš upoznat, opet moraš prepoznati i tehnološki šta je. Ono što je super kod tekile, da se kod tekile, kad se izvježbaš, možeš prepoznat kvalitetu tekile, proces proizvodnje, šta su napravili, kako su napravili. Ja, koliko god se veliki ljubitelj tekila i prilično pratim i poznajem, kad čujem neke ljude koji se isključuju obavano specijalizirani za tekile i do koje mjere to mogu, ja mogu do određene razine onda tako, trebalo bi sad to unapređivati. Uh, Tekila je jedna od rijetkih pića koje mu to doista možeš prepoznati. Kao s druge strane, možeš prepoznati teroar, možeš prepoznati uh, nevjerojatne detalje. I zato je interesantno i šta se događa? Osim što ljudi sad vole to kvalitetno piće koje je odlično i samostalno i u koktelima, sve veći broj ljudi čita uči o tome i uspijeva biti Uh, poznavatelj počinje prepoznavati kvalitetu mm. i te elemente, od kudje, od koje uh, vrste agave, ono, tek radiš od plave agave, meskala radiš od hrpe drugih nekih uh, agava, možeš prepoznati taj profil i sve više ljudi koji to mogu. Na redno određenoj razini, što je super. I to je tajna uspjeha tekile da. i skala, plus fantastičan marketing, da su ušli, ušli kapital, ušli su, su velike firme, ozbiljni privatni investitori, celebrity i ovi oni, ali manji uspjeh ideje celebrity-a koliko ono što stoji iza same kile. Da, da. Mislim da je taj, eh, ajmo reći, eh, taj neki ono, kad ti vidiš te eh, Himadore i te, ono jednostavno, jednostavno te povezuje to polje sa, ono, ti znaš da je sa polja došlo u tu bocu i da ti sa to piješ. I mislim da je taj dio tog nekog artisan pristupa i naravno nisu svi Artisan, ali e, došli su do toga da jednostavno, ono, brand, to je, tequila je postao brand. Ono, tequila je nacionalno piće. Ono da. što je, što ljudi, masa ljudi nije svjesna, tequila, koliko god je prepisana, je abnormalno labava. Hmm. Ti zapravo tequila možeš dodavat e, gotovo sve što je odgovarajući ljudskoj prehrani. Znači, možeš ju fejkat do bola. ne. ne. Ali što su tome da se i to može prepoznati? Po određenom načinu pojavljivanja određenih aroma i tako dalje. Dakle, ja to nisam naravno znao, nego... Amreš, prošli sam jednu obuku, čak ima jedna zgodna online negdje. Baš čovjek koji nama držao zapravo uh -huh. obuke, odnosno školu oko tekile. I nevratno možeš. Dakle, istina je, možeš prepoznati u određenom trenutku da li je korišten difuzor pa se dodava na aroma, dakle on je difuzor koji onak spešta sve aroma nula. ili e, ili audio difuzora u ovome. Dakle, stvarno se može prilično relevantno na kušenje to skužiti, što ne znači da je u prvi mah ovo bolje ili lošije. Da, ja, to ne ali, tako govoriti. Čovjek ne može kad odeš onak krkneš, ne, ali čim te malo neko osvijesti, dakle, vrlo malo ti treba dok počneš kužiti razliku uh -huh. i mislim da ljudi počnu to kužiti. I da je to tajna tekile, jer je, kad shvatiš te, da je tekila nevjerojatno transparentna sa vrlo malom razinom znanja iznad neznanja, uh -huh. odnosno flat, da odjednom, wow, pa ovo nije tako komplicirano. Da, da, da. I evo, gledam konkretno, veliki broj ljudi kojima je tekila otvorila shvaćanje kućnija drugih pića. S druge strane, znam dosta destilera, evo, konkretno imaš u Hrvatskoj onom odličnog destilera voćnih rakija. Sjajne stvari radi, osvaja i nagrada i svjetske nagrade, dakle, ono, govorimo da IWSU i takvim stvarima, koji se zaljubio tekile. On dalje ovo radi, ali on obožava tekilu. Zašto? Što se opet školovao, prošao je nešto, dakle, ne nešto da se on 50 godina školovao, Bitno je upravo to učiti svijestiti u ko što smo prošli u vinima sad bi trebalo o destilatima. Da, dobro. A koja je vrsta destilata za tebe ono apsolutni kralj? Ja najviše volim proučavati viski. E, zato što je viski, onda on, kreneš od osnovnog postulata, on se radi od žitarica, prije svega ječma. Ti od ječma imaš vrlo mali izbor takozvani primarnih aroma. Ako je neko jeo ječmenu kašu, to je to. Da. Može biti, naravno, osjećaš tužitnost, taj ječam, taj kruh, uh, pivo, čak u nekim raznakama. Uh, osjećaš možda neke orašaste plodove, malo jabuka, ovakvoga nečega. To ga ima, doista ima u, u samom ječmu. Možeš osjetiti, to su ti esteri koji nastaju u ječmu, u žitarici. I onda ide ta ogromna fermentacija koja je zapravo jedno igralište. Prvo kvasci, onda one bakterije, dakle... Uh, igralište, igronica za uh, destilere viskija i onda ide do zrijevanje i onda je najgluplja stvar izjava koju sam čuo uh, viski to je bez veze to je uh, što može dobiti to žitarice u odnosu na ne znam na voće koje je prekrasno mm -hmm. to je ništa to je, to je uh, drvo i marketing i onda ta ista osoba proba viski, pa ima problem prepoznat viski. Da ga zavedu sve ove moguće da, da. voćne note. Gle, može si treba probati drugi viski. Da, da. Dakle, to je nešto što doista volim proučavati jer je neizbjerno carstvo. Jako volim proučavati tekile poslovne skale i strašno volim nešto što je kod nas doista nepoznato, to je avamori. Dakle, ajmo reći, prava varijanta čuje japanskog uh -huh. destilata od hrpe sirovina koja daje šećer, dakle to je ovak jedno komplicirano, a Vomori je jedna subkategorija vrlo stara koja doslovno dosmjeno destilerije i destilerije priča za sebe. Tu recimo, ajde da sam upoznao 5% onoga što želim poznati uh -huh. I ono, Toliko zanimljivo. Da, to bi trebalo otići u Japan, evo, bili su to... kolege iz Londona u Japanu dva puta po dva tjedna i veli, sad znam 10%. Dakle, sad skužio, pomakao sam se sa 5% na 10%. To je fantastično nešto. Malo je aromatski kad su pravi, kad nisu zamaskirani u jako puno drveta ili nečega, su nam na prvu čudni. Međutim, čim se malo privikneš na tu aromatiku, shvatiš da to... Kak je Avamori prošao kod, recimo, regularne publike? osim recimo Japana. u britaniji poslovnom londonu jako raste općenito ti azijski destilati dosta rastu tu je negdje gdje na primjer vočni, vočni rakije imaju šansu koje postoje jako dugo u europi ima ih jako puno i zapravo puno bolje kotiraju nego što mi mislimo u našim krajevima uh -huh. mi govorimo a rakija nije se probila rakija ej, neki proizvođači prodaju ogromne količine za ogromne pare uh -huh. Dakle, prodaje se. Voćni rak imaju svoj profil, voćni rak imaju kraftersku scenu, posebno Austrija, onaj, Tirol, pa gore Njemačka prema Mozelu, ti stvarno imaš kraftersku scenu destilera, fantastičnih voćnih destilata, koje ona, ja već godinama sve više i više otkrivam, tako naš, ako bi, ako bi stavio one top five, to su sigurno voćni, voćni destilat, mi to zovemo rakije, da. to zovu Ode vi ili Fruit Spirits ili Fruit brandy ako su u bačvama, to je fantastična kategorija. Dakle, to je, to je divno. I ako moram nešto izvoditi, onda je to Armanjak. Armanjak. te volim. To Baš te htije pitat kako si sa, vi se sigurno si dobar sa konjacima, ali... Armanjak. Armanjaka. Armanjak je zanimljiv. Šta je toliko zanimljivo kod Prvo je živ. On je daleko ne od konjaka. Konjak je ispeglan, nastoje kao trgovina. Znači, konjak nisu stvorili destileri, nego trgovci. Koji su kupovali destilator od lokalne ekipe, skužili da ovdje ima biznisa, punili u bačve, dozrijevali i počeli kupažirati. Znači, klasični posao. I to mahom irci. Dakle, ljudi koji su zapravo bili časnici, oficiri, irski oficiri i časnici u francuskoj vojsci i nanjušili stvar. Na račun nizozemskih trgovaca, gle, konjak, odnosno te dvije regije, Šaran i Šaran Maritim, Charan Maritim je na moru. Prolazi rijeka Šaran kroz to. Mm. Iznad je Bordeaux. Znači, prenosiš ogromnu količinu vina, puf, more, brod, preko. Trgovina. Vidiš miško. I a, Martel, Hennes, baš ne zvuče, jel'a, Fajn, baš ne zvuče ovaj, ovaj, francuski, ne, imaš sada Delameno, ovaj, ali ovi ovaj, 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 definitivno nisu Francuzi, ne? Kozije. Cool, yeah. <laughs> a s druge strane imaš Armanjak, koji je stariji od Konjaka, malo je i vrlo blizu Konjaka, malo uvućeni, a al nema taj pristup moru. I tamo su destilerije interesantni i kod Armanjaka ti je zanimljiva priča da su to uglavnom vinogradari koji su pekli nekakvu svoju rakiju. I nisu imali svoje kotlove većina nego si imao putujeće destilere. poslije kad se pojavile početkom 19. stoljeća male destilacijske kolone. Uh -huh. To su preteče ovih uh, velikih kolona. Uh, gdje si timo kolonu na, kol, na kolicima, na kolima. Došli si sa kolonom ili kotao na kolicima, zuk, pred kuću, ja sam ti dao svoje vino, ti si to izdestilirao i ti si mi ga radio, nisam ja ništa upetljio, ti si mi ga iz usluge napravio. Da. Znači, ako nisi znao, to se radilo i u našim krajima, 20. godina, 20. stoljeća, su zadnji baš ozbiljni putujući destileriji. bilo ih još malo i kasnije, onda su to zakoni malo regulirali. E, normalno se radilo iz usluga. I u Zagrebu, u Beogradu, u velikim gradovima, čuj, ti nabaviš neku grožđe, radiš svoje vino u podrumu. Hrpa ljudi je to radila. I hoću od toga peći rakiju. Pa i obično rakiju. Od wow. voća šljivovice imaš šljive, napraviš nemaš koto dođe frajer na kolicima i ispeče ti rakiju. kakav bez outsourcing kotlova dakle. danas ti je u Armanjaku a ako si proizvođač moraš imati svoj kotlo, dakle pomakla se ta priča ali imaš uvijek kotlova uglavnom se više baš neki ne koriste osim ako nisu replike ali još uvijek možeš vidjeti originalne kotlove na kolima da, odnosno kolone da, i one ti, te ti kolone rade um, destilat kojemu nema odvajanje glava. Ne odvajaju se glave, nego mm. prvenac, ali se ne zabrinjavaš oko toga, zato što ti najteže arome koje bi se čak i pojavile u prvencu, da ne ulazi sad u kemiju i fiziku, mm. zašto se to događa u kotlu drugačije od kolone, nemaš toliko brige oko toga. Mm -hmm. da... Vrlo je jednostavno, brzo i kontinuirano. Ti stalo možeš doljevat, doljevat, doljevat i ovaj pići radi svoj posao. Možeš samo za širu publiku objasniti šta je armenjak? Dakle, Armanjak bi se mogao svrstati u brendi, ajmo prvo reći taj brendi. Kad kažemo brendi, onda se odnosi prije svega na e, destilat ili rakiju od vina koju smo dozrijevali u bačvama, u drvenim bačvama. E sad, da li su hrasa ovakve, onakve, no, to naravno određuje zakonodavstvo svake regije ili države. Uh -huh. e, Brandy se inače može u EU je definiran i kao piće koje ti možeš do 50% staviti i destilat od vina to drugim riječima nije neutralni destilat ali jako visoko destiliran što je praksa koja se radi po većini europe ovo je čisto vino pa bi ga mi u nekakvoj našoj nomenklaturi nazvali vinjak znači isključivo od vina ne, ne dodaješ taj light gotovo neutralni lagani destilat i dozrijevaš u hrastovim bačom, u konkretnom slučaju Armanjaka. Armanjak je mala zona u Francuskoj prema e, jugozapadu. Koristi se nekoliko sorti e, grožđa i dalje je zapravo najzasopljenja u blank kao koj, u koj, koj. konjaka, ili ti ga trebi jedan S njima da još postoje i druge sorte, između oslog bako koji je rađen baš projektiran zbog armanjaka. Uh -huh. E sad, razlika konjaka i armanjaka je ono, da ne ulazimo sad u raspravu, ok, teroar vina kojeg ti doista osjetiš, fermentacija, većina se armanjaka danas destilira u kolonama, uh -huh. manje dio u kotlovima, ali je taj karakter destilata nešto izravniji, oštriji, manji ispeglan nego kod konjaka. Konjak se vrlo često još do onog do dodaješ malu količinu šećera na kraju, igraš se drugačije sa bačvama, pokušavaš ga zapeglat koliko god je moguće i u proizvodnji, u svim fazama proizvodnje, uh -huh. ovdje nisi toliko orijentiran na to. Druga stvar, većina armanjaka na tržištu je takozvani vintage uh -huh. ili mijem, dakle godište, berba. Uh -huh. I ti nemaš nikakvog problema naći uh, boce jedne godine Znači, to je jedna berba i bit će drugačije od druge berbe, bez obzira na destileriju. Znači, na armanjaku će obično pisat... Godina, a ne onaj VS, VSOP, EXO. Ima ih sve više i više, jer mm -hmm. radiš kupaže. Da. Ali ih još uvijek ima jako puno. I čak su relativno pristupnije cijene nego što bi očekivao nekog drugog pića. Tako da recimo, Boga mi jesu, da, da, da. ja recimo sam uspio nabaviti prije koju godinu armanjaka 74. moje godište, koje sam tad platio prilično puno za armanjak, 220 eura. Što je, no, mislim, sorry, Da, da, da. Da je na, na toj etiketi pisao 74. viski, to bi bile tisuće. Da, da, da. Znači, možeš nabaviti takve stvari, ali možeš nabaviti fantastičnih armanjaka koji su uh, više od 10 godina starega, 12, 15, 20 nešto godina, odlični armanjaci. I fora je da ti možeš pratiti berbe koja je bila bolja, koja je bila ovakva, koja je bila onako, koja ti više odgovara. Dakle, armadnjak je dosta izravniji, dosta, neću reći oštriji, ali življi. Meni se taj profil strašno sviđa. Živost. Živost. Meni je destilat bez živosti dosada. Da, da, da. da. Spegla, šta, šta imamo toga, ne? Ono, prilagođen za tržište, doslovno. Dakle. Znači, oni svi bi spadali u voćne destilate. Oni, e, ha, ovako, kad govorimo o voćnoj raki, on vočnu raki generalno, znači od vi vočni, i okay. fruit spirit, on se radi od e, kompletnog prevrelog masulja, kako se to kod nas kaže, e, odnosno u Srbiji je rekli kljuk. Jel? Mm -hmm. Dakle, kad, kao kad radiš vino, znači imaš kompletno voće, unutra su i, kao kad radiš, recimo, da. crno vino, crno vino, znači imaš i pokožicu, imaš... I onaj suhi dio, i mesnati dio, i tekućinu. Sve zajedno i to sve zajedno fermentiraš. Da. Kad radiš šljivovicu, to radiš. Kad radiš e, krušku, to radiš. Ovo je destilat vina. Dakle ti sad to što je fermentiralo vino, ili procijediš sok pa fermentiraš na soku, bez suhe tvari pa dobiješ bijelo vino jer ti pokožica daje boju. Uh -huh. Ili, osim ako ne radiš oranž, ili radiš fermentaciju crnog vina, pa onda se odlučuješ ko ćeš raditi na pokožici ili ne. Ajmo sad podijeliti ovako. Kad radiš od vina, dobio si vinjak, ili ti ga zapravo brendi, ali mi bi rekli vinjak. Kad radiš od kompletnog voćnog to je onda voćna rakija, a to je loza ili ti ga lozovača. Ostatak prešanja je kom ili komi na suha tvaru koje su ili ostaci vode sa još malo šećera ako je bijelo grođe, gdje, gdje nije bilo fermentacije, procijedio uh -huh. se zapravo tekućinu prije. Uh -huh. Ako je kod crnog vina, nema šećera, ali ima alkohola. Mm. E onda taj kom, ili ponovo fermentiraš, dodaš kvasca, na onda već postojeći šećer, ili samo destiliraš, redestiliraš ovaj kom, zapravo vrlo stišno džinu, uh -huh. dobivaš komovicu. <laughs> Znači, loza je, je voćna rakija. Ovo je rakija od vina, uh -huh. vinjak, a ovo je rakija od uh, voćnog koma ili voćnog tropa i možeš i od drugog voća to raditi. Da, da, da. On se rijeđe radi. A je uh, grapa isto komovica? Da. Grapa je klasični primjer komovice i one priče komovica to je za prat prozore, to je samo zato što je loše pripremljen kom i zato što se ne zna s njim raditi, ali ne zato što je da. to loše, jako velike broja aroma je upravo u pokožici. Ona je drugačijeg profila nego loza. Onda si kažu loza je prekrasna i mirisna zato što je, ona je fina i mirisna. Uh -huh. A ako hoćeš težinu, kompleksnost, zahtjevnost i šarolikost aroma, onda je komovica car. Ti čak možeš bolje prepoznat uh, sortnost, uh, čak i određeni teroar u komovici nego u lozi. Si uspjeli doći do te faze? Da. Yes. Jesam, ja za grape jesam. Ja jer su me učili dobri ljudi prije svega tako ovaj, po poli recimo i radio sam da vivate imali smo da. poli evo i nedavno je bio đako po poli, ovaj u hrvatskoj pa je držao radionicu master klasove pa je namjerno iznio te stvari i dobili smo informacije točno otkud je grožđe e, otvorene informacije stvarno može se jako dobro prepoznati još da. neke stvari su mi... Ne mogu, naravno trebaš ti poznat sve te stilove da bi to mogao, ali za određen dio da, bez problema možeš prepoznat. Ok, nije, nije problem prepoznat traminac nije problem prepoznat, ne znam, Izabellu, jel? No. Ali ono, Chardonnay je već teže, ali se može, no. jako dobro, pogotovo crne sorte se mogu jako, jako dobro prepoznat. Da, pogotovo, pa mislim i bijele, ako si, makar bijeli su dosta ono, znaš, ima i puno i cvjetnih aroma i takve stvari, pa se to malo možeš pogubit, ali ono... Može, može se, da. Može, da. Zna, jako je bitno znat, ne očekuješ vino. Da, da, Očekuješ komovicu od tog grođa. To je Onda isti. moraš malo shvatiti što će se zapravo dogoditi sa pokožicom, kad izoliraš pokožicu. Mm. Al Ali da je opako je. Fino smo u prošli, a reci mi, šta Dario zapravo radi? E, osim što ću sad idućih mjeseci pol dana provesti ne doma, što bi se reklo malo putovati <laughs> onako kuferima. E, šta radim? Uglavnom se bavim e, edukacijama, trenizima, konzultancijama, i sa destilerima uh -huh. sa ugostiteljima. E ev, sad će opet krenuti ono sad, sad je stala sezona, sad se meni baš previše naradi. radi. Onda ti meni taj dio sa ugostiteljstvom bukne početkom godine. To je ona. Ti se sjete, najjači su kad se sjete u četvrtom, petom mjesecu. E mi sad otvaramo, može jedna obuka za naše evo, karte, šta mi piće, ovo ono, okej. Okay. Glavno dakle bavim, tak, bavim se takvim stvarima. Sve više se bavim određenim, ajmo to tako reći, stručnim znanstvenim dijelom. Aha. U suradnjim istraživanjima i sam nešto učim i radim na nekim projektima i radit ću na nekim projektima. E, Pokušavam raditi dosta na edukaciji destilera što je za sad još malo sizi što posao, jer svi sve znaju. Znaš, ja, ja sam ispekao rakija koliko ti neću u životu vidjeti, onda ja to znam. Moj deda radio rakiju. Ovo što vi danas pijete, to je ništa, one stare rakije su fantastične. Onda kad se vratiš u nazad, pa pročitaš recimo komentare nekih ljudi iz 19. početka 20. stoljeća, onda baš možda nije tako. Da. A onda kad se sjetiš i vina, čuješ istu priču, ova ta talijanska vina je francuska, to sam sve probao, to ništa ne valja, to je katastrofa. Da, da. Je vino, to je tako bilo 90-ih, još 2000-ih, danas to više, ono, imaš jedno 5% ljudi koji će dalje to tvrdit, niko normalno to neće reći, što ne znači da ti kopiraš njihova vina, nego koristiš znanja da bi tvoje vino bilo bolje. Tako, isto tako je radi, u kuhinji. Isto je u kuhinji, isto je tako i kod destilata, dakle to je trenutno nekakav moj ono go, probati promijeniti mindset, Aha. Ne da ja budem priličnik, napišem priličnik za destileriju, jer to je glupost, to neću pisat. Nego da ljudima otvaram vidike i da im pokušavam ih naučiti elementima. Da. Da im dajem znanja koje će oni sami dalje morat koristiti. A ne da sam nekako hodajući show program, letići cirkus, i onda ja hodam jedan na drugo, namještam im kotlovi i to je to. Ili im ponavljam pet istih mantri, aha moraš, nisi dovoljno spustio pH, zato ti je to. A pa shvati šta si radi? zašto si trebao ili možda nisi trebao, možda nešto drugo. Da ih natjeram da budu, da počinju shvaćati te destilate kao što kućni pivari shvaćaju pivo. Uh -huh. E, to ako uspijem do toga doći, onda se, se ti mali destileri se više ohrabri tiču komercijalne destilere, e onda imamo pravu kraftarsku scenu. Da, da. Mi smo malo u Hrvatskoj prednosti, to moramo odmah reći, jer nismo trećeni tradicijom. Nama je tradicija malo pukla, i ljudi koji kreću danas destilirati mahom, kreću, ha, znaju da je to deda pekao i b ali ne znamo dovoljno i onda krenu učit. Raditi poslovni plan, učiti i rezultati se vide. Moderni i Tako je, ne odustaješ od tradicije, ali iz tradicije crpiš ono što treba i počneš razumijevati tradiciju zašto se dogodilo. I rezultata da ima. Mislim, hrvatski destilat imaju ima sve ozbiljnije svjetske nagrade. Ima. To je sva već ozbiljna stvar. Ima. Da, uh, reklo bi se, ja bih rekao da ti ljudi moraju postati coachable. Znači, jednostavno tako. moraju otvoriti svoj um i, i naučiti puno više nego što su do sad znali. I to nije tako teško. Nema, ne, ne možeš raditi takve stvari sa egom. Znači, ne. to treba staviti doma i krenuti stvari raditi ispravno. Kojiš... Pa, bio si sam na, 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 kod mene zapravo na WCT-u, pa ne znam, možda ja mislim tako, ovaj, m, prva stvar koju se trudim je izbaciti ego. To što ja nekome kažem ili ispravim nešto ili mu dam podatke ili mu dam ti ono gro podataka, neko to tumači kao ego. Da. Ali ne znam jesi ti imao dojam ega ili si imao dojam... Ne. Ja, <laughs> zapravo ubio kako mu tu satnicu staviti sve što vam trebam Da, ne, puno je, stvarno, mislim, to je ono, možeš cijeli život učiti, je vjerojatno sve prošlo do kraja, ali apsolutno uh, korisno, pogotovo, mislim, moram to reći, pogotovo danas u mom poslu, kada ja sam na trenu, prodajem stvari, pokušavam, pokušavam se ono što sam naučio educirati, isto tako te ljude s kojima radim, uh, jednostavno je jako malo znanja u našoj branši i nije uopće toliko teško neće reći manipulirati, nego razgovarati s tim ljudima. A ono gdje je meni najviše koristilo, kad dođem recimo kod našeg zajedničkog prijatelja, na primjer Kišonija, ja mogu s njim sasvim normalno razgovarati u našem žargonu bez ikakvih problema. A neko ko ne zna, jednostavno ne može voditi takvu konverzaciju, to je nemoguće. Kužiš. A pogotovo ne da Bog da još nešto zajedno probavate, pokomentirate. Mislim, to je, to je jednostavno, to moraš to živjeti. Vidi, to je u, u, vinu se to dogodilo. U, da. u kuhinji se sve više događa. Da. Znači, ljudi dođu u kuhinju, raspravljaju o tehnikama, jako puno ljudi se ohrabruje, radi doma, kuha nešto, ako vidiš, javljaju se na, ne znam, Masterchefove, ovakve, onakve emisije, čak i emisije u kojem uopće ti ljudi nisu sposobni. Da. Doći, on se javi, on ima hrabrosti, on je nešto kuhao, on je nešto istraživao, on je nešto radio. Da. E, kod jakih pića, posebno kod konzumenata, tu je jedna doza još uvijek ignorancije, probio se zid, je to, je, to je istina, i nešto se događa, ozbiljnije se to sad počinje događat, uh -huh isto što se događa i sa vinima. Dakle, moraš proći očito isto razvijenu fazu, ne možeš preskočiti neke korake, e, ali razumijevanje destilata, to je nešto što, ja mislim, možeš ti sam doći da nije tako teško. Da, nije. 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 Sad, bit neki veliki majstor, trebati vremena, učenja, vježbanja, kušenja. Tako. Ali osnove, shvatiti, naučiti, to nije teško. Da, to bi ja rekao svim, pogotovo ljudima koji rade u ovoj branši. Dakle, konobari, neko ko pokušava biti barmen, da znači, će ljudi naučiti, bit će vam sto puta lakše. Evo, to je trenutno, zapravo, najveći dio mog posla, ako govorimo vremenski, uh -huh. znači ne govorim sad o, o, o obimu posla, uh -huh. o, o, neću reći trudu, nego koliko moram ja nečega uložiti, koncentriranosti od dvojice od svijeta, ali ovo je ostalo. Dakle, čiste satnice je upravo rad na edukaciji. Gdje god stignem, kako god stignem, nešto ono formalno, nešto doista neformalno, gdje god stignem. Uh -huh. e, sad se priprema jedna online edukacija koju nekoliko nas za ugostiteljstvo sprema, to je jedan projekt, da sad ne duljem previše o njemu. Biće određene edukacije gdje ćemo se snimiti filmovi, ne mi, nego mi radimo scenarije, onda će se snimiti edukacijski filmovi stvari uopće nito u ugostiteljstvu, tu smo kratki. Mm. dakle, neke teče koji je osnovni teče malo višeg znanja, ali ne nužno da ti tu moraš sve popamtiti, ali ako ti ja dam tri informacije, neš popamtiti ne, ni te tri. Da. Treba te zainteresirati, a ujedno i dati informaciju nekome ko želi više. Pa, želiš tri informacije, evo ti je, neko želi 13 informacija i mora ih dobiti. Ali nećeš tiš na 33, na, na 66 ili ne znam Barna. šta. ne. Uh, Bazično je dovoljno. Bazično Sjera. je dovoljno osnove uputiti u, u, u točno razumijevanje plus neki fun put. Jednostavno, ja to uvijek kažem razumijevanje. Uh, dosta često čujem kod nekih edukatora da se baziraju prije, prije svega na fun factorima. Ispričaju nešto o tehnologiji bez objašnjenja zašto. Ne treba biti detalje, ali ideja zašto da shvatiš. I onda toga nema, ali fun factovi. I onda ti fun factovi uh, neke put budu krivi, neke put budu bez veze izmišljeni, uh, uh, neke put ih doista sam ti izmišliš da bi bio fora. E, šta je problem? Ti kad, ču, kad, kad si početnik, prva informacija koju čuješ od nekoga, kome vjeruješ, to ćeš si zapisati duboko u mozak. Aha. Jako će ti biti teško to ispraviti. Aha da se meni događa jako često da dođem negdje raditi obuku u nekakav restoran, bar, nebitno, ili kod nas netko dođe na, na Artobar Academy ili na WST, to, to mi se isto dogodilo, pa dođući na WST, ljudi koji su prošli neke škole ili nekakve master klasove tečeve ili su završili nekakvu školu, čak i barmensku, čak i stranu to je ono što mi je interesantno. I dođe tu i onak bublje majstorije, ja rekom, ne moguće da si to rekao. Fremi donese knjigu, ja otvorim knjigu i Ozbiljno. Da. I ovako, dobro, ovo, nije, nije mi ovo, sad mi ovo nije jasno. Ko je ovdje lud? I onda imaš jako puno fun faktova koje poisto sa znanjem. Fun je nadogradnja u kojoj se tebe zainteresira tvog gosta, klijenta mora zainteresirati. Uh -huh i daje ti kontekst. Znači, to je najbolji primjer. Najbolji primjer e, ideja e, ono, banalnog old fashion. Uh -huh. Dakle, igraš se sa, recimo, burbanom, Aha. Uh -huh. šećerom i nekakvim bitorom koji zamjenjuje kiselinu. Dakle, znaš što imaš bazni alkohol, šećer se dodaje da bi smanjio dojam oštrine. Da ne alkoholnost, nego oštrine. Ja sam gotov i nije potreban, ali u povijesti baš burbani sredinom 19. stoljeća nisu bili... Pa to mislim, su bili brljetine. Stari koktele su tako i nastajali, ali pa, se ovo nije moglo... Maskiraš moga, ono da, loše. Da, da. E, onda je to, kad si zamaskirao ono loše, je toliko slatko da se to ne može piti, onda dodaješ ili kiselinu, pa dobiješ onaj sour, short da, da. sour, ili dodaješ old fashion, dodaješ bitter, koji ti je balansirao slatkoću. Bourbon nema dodanog šećera, on je uvijek suh. Možeš imati dojam slatkoće ovakve onakve zbog kukuruza i zbog utjecaja bačve, uh -huh. veće ili manje. E sad se događa finta, dakle dođe koktel koji je rađen sa, uh, reći ću konkretno, Four Roses single barrel. Four Roses single barrel, za razliku je da je Small Batch Four Rosesa ili ono običnog, uh -huh ima specifičan destilat. Four Roses radi sa pet vrsta kvasaca i sa dve vrste mešbila. High rye i Low rye. Što je više raži, više onih začinskih nota, citrusnosti. Znači imaš, već u startu imaš dva zapravo burbana. Aha. Rade sa pet različitih kvasaca. Svaka, e, nikad se ne miješaju kvasci. Svaki se radi sa svojim kvascem. Svaki kvasac ovaj ima cvjetne note, ovaj ima nekakve karamelne note, ovaj ima ovakve voćne note, ovaj ima onakve voćne note. I zapravo dobiješ deset različitih burbana. I onda idu u bačve koje su nove, ali ovisno gdje su sladište veće, manje ekstrakcija evo ono. U bazivno izdanje ide svih deset formula u određenom omjeru. Uh -huh. Single barrel se radi isključivo sa jednim kvascem i sa obje varijacije. Dakle, sa dve vrste burbona, dva meš bila. Naravno. Što je fora? Taj kvasac je izrazito voćan po višnjama i nešto často voća. I nešto je ime. I fantastičan je. Čak i nije, da ne reklamiramo cijenu super da, da. Ali govorimo o urbanu. I sad ti njega radiš na klasični način kao bilo koji old fashion. i bitrom ubiješ glavno oružje single derela prepoznatljivu voćnost. Da, znači e, zato je s bilo čime drugim. zato je poznavanje Uh, destilata, jako bitna stvar. Teorija? Da. To nije da bi bila teorija da bi si ti pravio važan, da bi se ja pravio važan i, mm. i imao ego ispred tebe, da ja to sve znam. Da. Evo ti banalna činjenica. Da. A Znaš, rekim... drugi Burbon, on ima drugačiji profil. Nećeš mu ubiti glavno oružje single barrel Nije drvo. Da, da, da. Nego kvasac. Recimo, evo sad je prošlo skoro... Evo, baš sam to htio i o... prokomentirati. Baš mi je divno. Kako se, da, recimo taj, nazovimo etil malo to kao ljepile, nesto nakon par minuta. Ali, sad idu voćne, znači meni je sad ovo cvjetni med. Da, bravo. Sa šljivama I dalje su šljive tu. I meni je ovo super. Ovo je I dalje bar. nemam prekuhane arome, i dalje nemam takve stvari. Tu je ona, tu je. Ja. Ovo je odlično. Dobro. Što znači, da se rakija ne pije, da ju staviš u čašicu, uzmeš i trgneš, jer ćeš dobiti zapravo loši dojam, pusti ju, neka se razvije u čaši. Ne treba je puno, par minuta, da smo ovo stavili ledeno, izgubio bi pola ove ljepote. Ovi cvjetnih nota. Da, smo, da servirali... Hladno, ne bi bila etila cetata na prvu, odnosno ta gljepila, kao ljudi kažu alkohol, super, ali bi ubio upravo ovu ljepotu cvjetnosti i vočnosti. Znači ti ne bi rakije ni servirao hladne onda uopće? možeš ih malo spustiti temperaturu, ovisno kakva je rakija. Recimo ove, na primjer, što je više drveta, temperatura je više. Ajmo govorimo bez drveta. Znači vilja, dunja, bez drveta. Ovo. Jako visi o profilu. Ajmo reći ovako. Imaš dva pristupa. Jedan je čisti, jedan je kompleksni. Čisti bi bio onaj koji prije svega lupa na takozvane primarne rome, voće. Aha. E sad, kruška nije samo kruška, znaš, ona prepoznatljiva aroma kruška, no. sa ta, nju može definirati kemijski spojima, nikakav problem. Ona Imaš one sempliće, male kupiš kruška, Zapravo se radi o kombinaciji dva kemijska spoja. Ali kruška je i zemljasta, i ovakva, i onakva. koja je specifična, ne znam, tepka je, je ovakva. Svaki ima nešto svoje. Teroarni nije isti, super. To moraš sačuvati. I eventualno nešto ako radiš sa fermentacijom, onda možeš prodizati kompleksnost i ti možeš otići u kompleksni stil. Da si izabrao kvasca koji će naglasiti ovakvu voćnost ili onakvu voćnost, cvjetnost, dodat nešto svoje ili ćeš imati spontanu fermentaciju, pa će ti zapravo divlje kulture napraviti daleko izraženiju kompleksnost ili čak dodatno e, podići one primarne voćne arome. Dakle, ne možeš govoriti da je vidljivo uvijek ista. Prvo računaš s čime radiš, to ti donekle određuje i razinu reza u destilaciji. Mm -hmm. Rez nije da prvenac i su se odbaciš loše, zadržiš najbolje. Da, u načelu u biti odbaciš ono što ne želiš. Tako. Je. Kad ćeš rezati je tvoja odluka. Da li ćeš pustiti više ovoga ili manje odluka? Ovoga je odluka tvog profila rakije, vratimo se na početak, krećeš od kraja. Da. Ne zato što je neko rekao, evo, evo dam ti, uh, E sad, kako se uči destilacija? E vidiš, ovo su arome prvenca, ovo su arome patoke, e to ne smije biti unutra. Kad ovog više nema, reže. To ne ide. Onda, onda ti nisi destiler, onda si, nisi konobar. ti si onda donositelj hrane, odnosno tu si neko ko da, da. Čeka, onda možemo uposliti uh, i umjetnu inteligenciju i senzore kad kaže ovoga nema, ona sama reže. Da. Koja je fora tebe kao destilera? Ne određuješ profil svog destilata. Što znači? Ako je on malo izravni, agresivni, recimo, ovdje je bilo malo više etilacetata. Ako želiš to odmah izbiti, spustit ćeš temperaturu, znači ćeš to staviti nekih 12 stupnjeva, nevam, ja ne volim više od toga, meni to nema smisla, uh -huh. iskreno rečeno. Uh -huh neki put nema smisla uopće to. Ovaj, šla ona baš do pravima. Ovaj, da, opet se osjeti ta nota, ona će sad za dve, tri minutice se To je super. E sad, što je on kompleksniji? Pogostavno ako je dozrijevan u drvetu, što kažu odležani, ja ne volim pojavu odležavanje, dozrijevanje. neko dozrijevanje, sama ideja nešto bilo u drvetu i da je drvo nešto ekstrahiralo je manje važno od promjene, uh -huh. od staranja zre, zrenja destilata, temperatura je više. A samo da se vratimo, znači ovaj prvi profil koji si objasnio, tu, re, tu rakiju ne hladimo, je li tako? O, ako kompleksni ne... dio je to da dobiješ Što je kompleksnija, što je više hladiš, manje će biti kompleksna. Upravo to, da. Da li to znači da ona ako je hladnija lošija? Ne, bit će drugačije. Uh -huh da li dodat led u viski ili ne. Sa viskijem, sa ledom u viskiju ti ćeš smanjiti dojam alkohola. To je osnovni razlog zašto se stavlja led u piće. Osnovni razlog. Aha. Smanjuje se temperatura, smanjuje se isparavanje, automatski će to bilo koje piće biti manje, imat ćeš manje dojem alkohola. Onda će se on početi još i razređivati, pa će se malo neke arome drugačije otvarati. Međutim, kako si ga ohladio i neke arome manje izlaze van, pa one druge arome ne izlaze više nego su primjetnije u balansu od ovih drugih. Tako da, da on nije identičan, ne znači da je lošiji, ne znači da je bolji, jako ovisi o samom destilatu kojeg piješ. Tako da kad govorimo i o hlađenju pića, prvo probaš piće pa onda razgovaraš po kojoj temperaturi ćeš ga poslužiti. Uh, imam, imam sad dva pitanja na pameti. By the way, ovo je prvi podcast za koji nisam pripremio pitanja iz razloga, jer me sve toliko zanima da imam 500 pitanja u glavi. Uh, kako prepoznati fake arome u recimo viljamovki? jel toga ima brdo. Ima. Kad otvoriš bocu, ono miriši cijela soba. Ako viljamovka miriši po kruški, po viljamovki, uh -huh. to je jako teško dobiti samo destilaciju Odnosno, proizvodim sirovine. Uh -huh. Jako teško. Ne znači da je to neutralni alkohol kojeg ne je neko varao. <laughs> nego si dodao malo, enhancedo si. A šta bi... E sad, ti to možeš postići određenom količinom kvasaca i odabirom kvasaca. E, Ali znači. onda uvijek imati i ove druge arome prateće. Znači manipulacija. Zemljanost. Znači ti uvijek imaš, to ti je prilike i kod tekila, imaš određene arome koji ide nekakvim svojim redoslijedom. Prvo će izaći, ne znam, tipična kruška sa dozom zemljanosti, uh -huh. pa će onda otvoriti neke cvjetne note. Sve to čini, Williams krušku, uzmeš Williams krušku, zagrižeš ju, malo razmisliš o njoj, shvatiš da je to sve u toj kruški. Uh -huh. Sad, ako, da li vidimo ka miriši po uh, bombonu od krušaka ili soku od krušaka? Ne. ne. Ti ne možeš kvascem podić samo to. Podićeš i malo rome jabučastosti, malo nekakve čak marelice, breskve, kako koja je kruška, dobit ćeš još neke cvjetne note, to ti kvasac će sve podić, možda ne paralelno. Dakle, više će možda naglasiti krušku, ali ne toliko da je to wow kruškica. Druga stvar, mi mirišimo nosom. Nos ima dva otvora, vanjski i unutarnji, trpijemo. Ti kad staviš naranču u usta i kažeš, ovo ima okus po naranči. Ima u biti miris po naranči. Ima flavor po naranči. Mirise i okuse koje nju uprate. naranče ima i kiselinu i gorčinu. Ima i šećera pa je malo i slatka. I mirise naranče koje ti osjećaš iznutra. E sad. Ako ti nešto mirišiš jako. Pa popiješ unutra. Te aromatika nestaje. Guši se. To nije došlo. To nije došlo samo od Aha. Nema šanse ako se tebi zemljenost probija na dnu, zemljenost recimo kod Viljavog koji bi morala biti dosta visoka, zemljenost je, kako je to objasniti, gljive neke put imaju, ono, uzmeš šampinjon pa ga poliži sirovog pa što sjeti zemljenost. Da. Mislim, ne reš e, ona ide paralelno sa prepoznatljivom voćnošću kruške. Nešto ispod, ali paralelno ide s njom. Svaka kruška ima to dost. dunja to mora imati. Ako toga nema, ne možeš ti to klasima riješiti da toga nema. Ne možeš. E sad imaš ekipu koja se to trudi dobiti u proizvodnje, zato što mi je neko rekao da je to super. Jel, čuj, publika više voli to. Pa onda res publici nemajte pit viljamo. To sam čuo sto puta. Nema pit viljamo. E, ali... Ili nauči pit viljamo. Ono <laughs> sam prihvati da, da je Viljamovka takva. Eviš, e, ja bih htio da je Riesling drugačiji, da nije, e, da ima barem uh, barem 15% alkohola i da se jako osjeti voćnost, a nemoj piti izling. Da. Mislim, šta Zašto, je, zašto je onda, recimo, Viljamovka puno potentnija od, ne znam, abate sorte? E, to je sad dobro pitanje koje je potentnija ili nije potentnija. Kod Viljamovke Aha. imaš jednu dobru prednost, a ona je tehnološki, s njom je, ajmo reći istinu, sa Viljamovkom je tehnološki najlakše raditi da sad ne ulazim u tehnološke razloge. Zašto? Ona ti je današnji Bartlett kruške, koje mi zovemo Bartlett Williams, kako god ju zvali, je razvijeno do te mjere da je s njom ona ima u sebi komponente s kojima je tehnički najlakše raditi. Dobit ćeš vrlo zadovoljavajući aromatski profil, prepoznatljivi profil, ali i ove ostale komponente koje su ti jako bitne, zbog fermentacije e, svih ostalih elemenata Ima i neke svoje zamke. Moraš paziti kod nekih voća zbog razvoja, e, ako dodaš enzime, da li će biti previše e, o, metanola. E, to je, sam mora, nešto spojeno toko metanola. Dakle, ali si super u situaciji. Kod drugih krušaka moraš puno više razmišljati. Zato što sustav proizvodnje nije razvijen kao što je razvijen kod Bartleta. Bartlet je super, ili ti vidim, zato što je i sadnice su tako razvijene. Super funkcionira. Uh -huh. Šta ti se dogodilo recimo kod šljiva? E, naša šljiva bistrica koju svi tu znamo ili kako je u Srbiji zovu požegača. Uh -huh. U Srbiji je gotovo nema. Zato što je osjetljiva na jednu bolest koju je donijela druga šljiva Stanley iz Amerike. Znači dolazimo do situacije i Amerikanci kao što smo došli sa uh, uh, grođem i uh, ovom, kako se zove, um, što, no, što je napravila Nered u grođe u, u grođu, 19. stoljeću. Aha. Ova, uh, uh, viš se... Gle, gle ovo, gle, ne pijemo dovoljno raki, imamo problem. Dakle, ovo bi nas sad neko ubio. <laughs> To su sigurno Rusi preko Amerikanaca poslali bolest Šta, stelni se jako lako uzgaja ima dobre rezultate. Puf, unio se ga unutra. E sad, on je otporan na tu bolest. Uh -huh. I zato ta bolest bila njemu. Uh -huh. On je samo širi oko. Naša bistrica ili požegača nije otporna. Pam. U Hrvatskoj još uvijek ima. Zašto? Zato što nismo imali tako vočarstvo kao što je bilo intenzivno u Srbiji koje je masovno stadalo se Stanley ko davalo super rezultate. Uh -huh kao i kod bilo koje druge kulture. Uh -huh. E sad, kod nas ima više živile bistrice, jer di nismo kontaminirali sa stenle. Da, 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 Zašto ima vinjamo Pa iz istog razloga. Iskultivirana je. Zato što je s njom relativno lako radi, daje ti sve što treba i htio se posvetiti njoj, a ne nekog koji malo lokalnoj obskurnoj sorti. Da, da, da. Zašto je vinji blan top? Upravo zato što je ovaj, e, filoksera. A, viš kad sam popio kap, kako se vratilo. Dakle, filoksera koja je došla iz Amerike sa grođem. Dakle, nametnik koji zapravo djeluje tako da e, stradava korjenje grođa. Rješenje se našlo vrlo jednostavno. Donio si iz Amerike grođe, odnosno lozu koja nije vinova loza. Ali je prokleto otporna na ovo. I na to si kalemio svoje sorte. To pa dole se zove direktor. Aha. Jel? Direktor, što bi rekli u Zagorju. To je Izabela. Izabela je to. I zato se danas od Izabela zapravo u Hrvatskoj ne smiješ raditi vino. Jel nije vino loza. Štite što biti vino loza. Da, da, da. Bez što je Izabela super grođa. A nije vinova loza, ali Ti si nju koristio kao osnovu na kalemio si grođe. Koje se odlično grođe, brzo primilo, dalo urod, sve rješavalo u Francuskoj, vini blan. No, Trebijane. Da. Ove druge se nisu tako primile. Zašto je Trebijano? Pa nije Trebijano najbolji. Je, danas je Trebijano najbolji za konjak, pa čak i Armanjak. Pogotovo konjak. Jer se konjak prilagodio u Niblanu. Da, da, da. A potrebno je bilo godina i godina da bi se to... Zašto je Viljamovka toliko popularna? Pa zato što je najpogodnije. Ti imaš našu tepku koja je famozna. imaš bez izraženih krušaka, od nje rake i ništa ne valja. Pa normalno kad ideš na primjer Rome, aj se pozabavi njom. U nji Za konjak je nikakav. To vino je bezlučno. Diš od njega njema. Ima malo alkohola i bezlučno. Ima jako visoke kiseline, aromatika, tako, tako. Super. Ali onda ide u destilaciju pa u hrastu. Dušu dalo. Dušu dalo, da. Dušu dalo. I sad su onda od grožđa kojeg nisu mogli, od vina kojeg nisu mogli pit, su radili ovoga, konjak. Tako je krenula, ne? Da. I Sta sad, sad starim Sad je zapravo se uklopio, proradio, fantastično funkcionirao donekle profilu, malo su oni još poštelali svoj sustav da se prilagode na sorti a oni kad su i tražili Union blank nisu želi dobiti novo karakterno vino, nisu želi imitirati vino kako je bilo. Da, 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 da. Jer cijeli sustav je baziran, izgrađen, ono, gradi se stotinjak, dvijesto godina, ne možeš sad dobiti novu sirovinu. Da, da, da. Isto ti je kod kruške. Imaš nevjerojatno puno e, sorti krušaka koje se proglašavaju nikakve mazarake. Evo ja sad imam primjer. Neću namorno govoriti, će svi znat zbog kruška o kojem se radi, Malo je ta osoba... Škakljivo je. Da, on vrlo jasno govori s kojom kruškom radi i, i, ja radim zapravo s tim destilerom. E, u čemu je finta? Išli smo promijeniti situaciju. Ajmo vidjeti šta je u toj kruški. Ajmo vidjeti kemijski sastav, što je zapravo nešto što bi svaki obistam mogu napraviti. To je fora svih tih instituta i faksa nekim rade uslugu ili džabe ili za male pare, što bi se reklo. A da ljudi počnu učiti o kemijskom sastavu svoje sirovine, o, o kad su isfermentirali što je unutra, da imaju osnovu na kojoj će raditi, da se ne boje toga. Da, to postoji, znaš, više ti je straha, pa odbijamo to raditi, to, to ne treba. Uh -huh. Strah te ja to ne poznaje. To je klasična izlika. E sad, mi radimo s tom jednom kruškom koje je smatrano na loši krušaka za rakije. Ok, ajmo promijeniti kvasac. Mi sad radimo varijantu sa kvasacom i radimo i divlju fermentaciju. Znači, divlja fermentacija ispekla se već prva šarža, dakle prva destilacija što bi rekli meka rakija, odnosno sirova rakija, kako je bilo pravilnije reći. I uh, je taj fermentat je ostavljen još čekat da vidimo šta će se dogoditi kad oksidira, kad se mijenja. Čisto radi se ispit. Ovo se divljim. Mm. Da uh... Dakle, mi sad još čekamo, uh, uh, nismo radili namjerno uh, jednu za drugom, nego smo radili uh, jednu pa drugu sad bi se trebala raditi druga. Ja ju neću raditi, radit će on. E, dakle, ovo je čudo. Tehnološki čudo. Mm -hmm. I sad tvrdnja to ne valja. Pa normalno, ako je u se prema toj kruški ponašaš kao prema Viljevog. Da, naravno. Nemoj. Od sorte, su sve druga sorta, sve drugačije. Sve. Profil, sve. Od očajne sorte smo dobili nešto što je... E. Da. I sad će jedan od tih destilata, će se raditi i drugačiji rez i pripreme rađena, ide u baču. Znači imat ćemo krušku iz hrastove bače. Bra. I to će biti lužnjak, e, light prema medium toastu, bit će tri bače od e, 225 litara, e, nisu lokalne bače, kupio se Seguin Noro. E, ajmo za početak uzeti vrhunskog proizvođača da vidimo kako se ponaša, pa da onda mi nekog od naših bačvara možemo tražiti E, mi bi ovak ili ne bi ovako, pa bi mm. probao proba nešto drugo. Ali išli smo prvo ovak školski, ajmo, ajmo, igrat na sigurnu kartu. Ići će taj zilje fermentacije jedna šar, dosta je toga napravljeno. Jer ta kruška koja se e, komercijalno nema nikakvu cijenu za jesti, ne možeš preživjeti. U biti je ta kruška upotrebljena, ajmo od toga napraviti, rakiju, pa propalo, propalo, tak ništa od toga. Da. dakle. Topno, da. bravo. A reci mi zašto se, E, zašto se kod destilata slata čaša ne vrti? E, ja ju dosta često vrtim. Dakle, kad nešto zavrtiš, onda pojačaš ispravanje. Ovdje je, ono, ajmo reći, 40% alkohola plus minus kod većine destilata. lata. Plus minus. Neki su 308, neki su 50 i nešto. I sad rukne alkohol. Ti to zavrtiš kolu, staviš nos, se alkohol polako. Uh -huh. Radi je lakše da malo potakneš isparavanje. E sad zašto ja ovako radim i krpa nas zato što ono naši su receptori i mozak je uguglao na količinu alkohola. Uh -huh. E ali ja brže dobijem rezultat što sam trebao ponjušiti, <hisa> naš. Kad hoć, to je ono ja ne mogu prestati i da bih otpakivena ono da ne mogu prestati Ali gle ja uh -huh. stalno se nekako igram s njim, njim naš znači, da, da nije flat, da nije da, mrtav. A sad znaš, jako vrtit E, pa prvi put to radiš, imaš kontraefekt. I onda kažeš, ja ne volim ta pića. Da, da, da. Poslopno dođeš iz svijeta, gdje je manje, alkohol i svega, gdje si ti zapravo vrtiš da bi pokrenulo da, isparavanje, da, da, da. da ti nije mrtvo. Vrtiš, vrtiš. Sad to napraviš s jakim pićem, ovo te bubne kaže, ja ne volim viski, ja ne volim raki, ima stani. Stani, bre. Pa nije prvi dojem, pa a no. Zadnja tema za danas, to moramo prokomentirati. E, Nismo metanol spomenuli, samo jednu stvar. Moram to spomenuti, baš me briga, rec, rec. iako ovo nije potkaz o destilerima. Dakle, e, svi se jako boje, panično se boje metanola. Metanol je frka. Metanol, e, naš organizam ako dođe do apsorpcije, ako dođe do pretvaranja, da sad nalazimo u naš fiziološki proces, e, može dovesti i do smrti, ali reagira na trn ruke, gubi se vid i tako dalje. Uh -huh. Danas su ograničenja za maksimalne količine metanola jako niske. E sad ono realno, kad bi sav metanol kojeg imaš u svom proizvodu izdestilirao i bacio unutra, i dalje bi bili unutar zdravstvenih granica. Pa, pa je? E, granice za destilate su puno niže nego što su zdravstvene. Razlog je jednostavan. Jako je česta bila prije pojava, ima i nažalost danas, da se rade fake rakije i da ljudi kupe jeftini industrijski metanol. Pomiješaju sa etanolom da dobiju količinu, ubace arome i prodaju to kao piće. E, tu već ima metanola problematične količine. Da bi se to na bilo koji način srezalo, spuštene granice. Zašto se ne radi džin sa vlastitim destilatom, nego mora biti neutralni alkohol koji ima svoje tehnološke zahtjeve, ne samo 96%, to je ostatak tradicije onih očajnih gin kreza i onih užasa uh -huh. uh, džinova, da, dakle da nikome ne padne na pamet stavljati brlju u džin. Isti je kod metanola. Uh -huh. Pa kad se neki pitaju zašto armanjak nema, ne reže glave ili tehnološki ima problem kako je odrezat, zato što se ne brine oko toga. E sad, uputa, pazite što se događa. Da. Zato je ta priča oko metanola i dobro je da je, jer si time vrlo brzo srezao, naravno na crno ne mreš ništa, ali da. da tehnološki da nekom ne padne napomet raditi gluposti reciklirati stvari prepune metanola pa to uvaljivati. Ostatke prošlih destilacije prepune metanola, malo pojačati rakijicu sa tim dojmima što se isto radi. Mm. E, da to ne ide na dodatne analize ili neko nešto radio, metanol do tu. Čije si ti probao nešto, on će otići tu, hvala, znam što si radio. Da, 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 Evo, to je nešto što ja ono dugujem da se počelo metanol kao je tila koristkom mantra, a niko živ ne znam čem se poču. Ne, Neka si to spomenem, tako treba, zato i služi ovaj podcast. A reci mi da se takto još teme, to jest moramo se napraviti observaciju na uh, Hrvatsku turističku sezonu i Znaš? sveobuhvatni manjak radne snage kod nas u ugostiteljstvu. Nismo jedini. Da. Isti problem trenutno muči čitav svijet. E, Zašto baš u gostetestu. Mislim, nije samo u ali baš se vidi... Loš stav struke prema samome sebi, ja što to tako reći. Prema samome sebi? Da, prema samoj sebi, odnosno ne samo samoj Aha, okej, okej, okay, okay. da, da, da. E, o čemu se radi? Struka ugostiteljska se nije pobrinula da se posao koji se radi cijeni. Da se cijeni što znači vještina. Ajmo se vrati opet na keramičar. Znači ti danas imaš problem jer niko neće ići u keramičare. Aha. Sad su se klinci počeli sjediti, Sad. Kad su da je u igri. Jel, gle, to je onaj šljaker, ide u trgodišnju školu, u tamo se upisa, onaj koji ne može upisati ništa drugo, ja hoću upisati gimnaziju, hoću ići na ekonomski faks, onda ću biti menadžer koji će voziti skupi auto i piti koktele. E, a, I onda a, ti treba kuponicu poplaćati. E, friend, ako ne znaš sam, moraš zvati nekoga. Hmm. Koliko košta taj posao? Pa mi li, koliko, koliko vrijedi? A što je vrijednost? Pa ako nemaš keramičara na tržištu, a ti sam to ne znaš, onda će on reći svoju cijenu. Ti ćeš ti nisi normalan. Ja imam a, završen magisterij, radi na menadžerskom poslu, a ti ne tražiš te pare. Gobi se, mrš. Ok. Evo ti, frende, sam si postavlja pločici. Da. Šta se događa kao sekundarni efekt? Nemaš keramičara, to znači da ti počinu dolaziti prilično nestručni ljudi postavljati keramiku. Pa ti ju postave kak ti upostave. postave. Pa ona nije sigurna, pa parne, pa je ne. Nikakvi pa ne uopće raditi sa nekim specijalnim masama, sa ovim sa onim. Onda onaj koji to zna, svoj rad itekako još više naplaćuje. Ali šta se događa, ovaj koji ne zna naplaćuje rad, jer nema trećeg, da. opet se vraćaš, stavi sam. Da, da. Šta se dogodilo kod ugostiteljstva? U ugostiteljstvo znamo svi, konobar može biti bilo ko. Dođe student, malo bi zaradio, sve što treba znati naučiti noći tacnu. I mi smo uredno prihvatili da je to u redu. Kako krivo, e, to je toliko... To je u redu. Krivo. To je buraz, krivo, daj, mi, da, da. daj mi pivo, daj mi ovo, to je to. Jer ja gost znam sve, ja ću ti reći. E, a. sad se dogodila drugačija situacija. Imaš jako puno brendova na tržištu. Jako puno možeš birati. Kako pivu imate? Evo, imali smo slučaj u jednom hotelu sa pet zvijezdica u Hrvatskoj, a to se moglo dogoditi, vjeruj mi, bilo gdje u svijetu, da ne bi mi rekli mi smo kreteni, ovi drugi znaju, nije točno. E, jako mladi konobar, koji ne znam ili išao u neku gosti ili ide u školu, ali očito ide. Mislim da je iz škole, ali tamo mislim da rade svi iz škole, uh -huh. školovani. I nas je bilo par, većina nas su vezani iz jaka pića, što barveni, što... Š... I sad pita kolega, mi bi neko pivo kako pivo imate? odgovor imamo obično. Kako je to? Obično. Znači, slušaj, ja pretpostavljam ovaj podcast, znači on samo kom ono se radi, on se smije. Dakle, on ga, on ga gleda, znači, kako obično. A ovo su kao neobično. Pa da, ono, tko ima, pa mislim, ne znam, da mislim da neka bavara. Vili, daj mi ona da probam to obično pivo. Dakle, to je rano, govorimo o hotelu s <laughs> pet Da. Gdje majstor nije uspio naučiti ništa ima na pultu. Nije do njega problem. Problem je do sustava cijelog hotela. Nemoguće da ti čovjek radi, a da on to ne zna. Ti si failo, nije on failo. Ti si failo. Imaš problem kod ugostiteljskih škola u kojima se uči generički isti materijal, uglavnom ne u skladu sa vremenom i prostorom. E, troši se vrijeme hrpne na nekakve formalnosti kak se nosi pet tanjura, a ne poznavanje struke. A tih petanjura će naučit. Ako neko s ceste dođe. Uh -huh. I to nauči u roku od par noćna. Gle, nosi tacnu s pićima nije lako. Znaš, kona hoda za u klubu, ovdje je milijardu, on ima hrpu stvari i sve je tu gore. E pa nije palo s neba, oni se samo morao iznijeti, neko vam morao pokazati kak se drži ruka. Uh -huh. I mora naći balans. Znaš ona uvijeka stara fora, nemoj uzimati konobaru jer on ima balans, Tako, da. on je svoju ruku prilagodio time što je unutra, on osjeća da, da, da. balans svoje tacne Tako je. Jel to može naučiti svaka budala koja dođe s cesti? Može. Neko je spretni, neko je više, neko manje spretan svaka budala. To nije konobar. Konobar je puno više od toga. Sad ti pitaš konobara za nešto, što bih ti on ti te mora ne samo prodati, no, znaš, vještina. Prodana vještina je da ja znam što imam, s čime raspolažem, da te pogodim, da ne znam prodat nešto što je viška, a da, te, da ti imaš ošće da si ti to baš želio. E, da poznajem asertinoan, e, da ti mogu preporučiti što i kako. To je vještina. Da. Nije prodana vještina kako prevarit kupca, kako nagovorit, kako bih slatko riječio kupca. Znači, to se isto krivo svaća. Znači, iza toga leđe određeno strukovno znanje. Kod nas se to ne svača ozbiljno, niti bilo gdje ozbiljno u svijetu. Nažalost. I svi smatraju da je to samo tako, da nese štac. I šta se sad događa? Pošto to svak može raditi, uh, jedan dio vlasnika je govorio, gle, ako nećeš ti ima, ko će raditi? No. To je prvi problem. S druge strane, imaš hrpo ljudi koji su školovani, završili školu i on traži lovu. Imaš situaciju da on zapravo manje zna nego neko tko je došao s ceste, ali ga to zanima i počeo raditi da bi zaradio neku lovicu, ali je shvatio da on mora nešto naučiti jer će time biti bolji od kolega koji se stoje, vjerojatno, dignut od nosa. Imaš takve slučajeva i onda je ovo ovaj išao sam ući tražiti Google danas i bolje od njih, iako nije formalno školova. Mm. Što znači da moramo raditi na zaštiti struke. I sad imaš situaciju kako? Oni koji misle da nešto znaju, su otišli negdje van zaraditi veće novce. Većina njih zapravo nije zaradila veće novce, nego ušla u drugi sistem koji možda više odgovara ili se sad ne može više vratiti, više ne zna tehnički kako bi se vratio i šta će tu raditi. Nije dovoljno pospremio džep da može odraditi, jer nema sezone, to znaš kak je sam sa mlađima, on odrade tih par mjeseci, onda dva mjeseca naradi i samo putuje sve ok do 35. godine. I šta sad, otišao si u Irsku negdje, ti ne možeš pospremiti više klove kako si pospremio za jednu sezonu, je bez da li bolje zarađivo realno, ali nemaš toliko da se sad možeš vratiti u Hrvatsku i sad traži gdje ću raditi. Šta se sad dogodilo? Počinje nedostajati radne snage. Isti je problem u Londonu. U Londonu je, među ostalog, sve manje posjećivanje e, barova. Da mlađa ekipa, evo, to možemo s tom temom završiti, alkohola moramo to ponoviti. Može. Sva se moramo požuriti, jel? E, to van. Dakle, šta je problem? Nema radne snage. Opcija jedan je zatvori, opcija dva je za posto, onako koji to hoće raditi. I sad nama dolaze neke ljudi koji ne pripadaju u europskom krugu. Ti ih identificiraš na prvu. Da. Ajmo se sad vratiti nazad. Ti misliš da su u zadnjih 50 godina u Veneciji radili talijanske konobare? Ništa. Taljani su ti mahom radili po Londonu ili po da. Irskoj. Da. Ti si u Veneciji imao konobare od sukodi svakog. Rumunja, Bugara, Bosanaca, koji prilično dobro govore talijanski jezik ili ti govore sasvim dovoljno koliko da. im treba. Da. Ti misliš da ih nije bilo. Samo su, izgledaju, ne možeš ih prepoznat da nisu talijani. Da, da, da. I to je sad veliki problem. Dakle, osnovna stvar je raditi na kvaliteti struke. To što dolaze stranci, ne možeš izbjeći. Ti misliš da će ti stranci do raditi za 600-700 eura. Neće, već sad se bude. Uh -huh. Jer sad on radi, on donosi prihod. Sad on hoće raditi za, za neku lovu. Mi smo zemlja koja je osrednja što se tiče manjih, odnosno single-ta-tipsa. Mi smo tu... Uh, Osrednja zemlja, dakle nije onaj sad gdje ti je tip suračunat. Mislim, imaš cijenu pića, a zapravo nikad neš plati toliko, automatski ćeš uplatiti mm, više. Mm. Tako da mi s time moramo prilagoditi. Što se tiče samog turizma, pretjerali smo. Znaš, ide, ti možeš ići za cijenu do jednog trenutka, dok to možeš dizati cijenu. I keramičar može ići cijenu do određenog trenutka. U određenom trenutku, ako previše digne, još ćeš reći, ok, preživit ću bez keramike pa farba će to sa vodootpornom bojom umjesto keramike. Znači, moraš znat kad stati. Da. Mi u turizmu i u gostiteljstvu, na nekim mjestima u turizmu, nismo znali stati. Uh -huh. I sad dobijamo sami sebi po prstima. I e sad, hoće li se to nekako samo regulirati? Ili se neće samo regulirati, nećemo zaustaviti, znat zaustaviti pad? To je sad pitanje o kojoj bi država morala razgovarati, zato plaćaš poreze da malo razgovara sa strukom i kaže ej, jel ti kad čitaš komentara na, na, na Facebooku, mrežama, Instagramu, bilo gdje, e, kad kažeš je ljudi, bit će problem. Šta da. ti mi je nove ja sam ove godine više naplatio i više nam je dosta. Jer će i dalje dolaziti u naši Adrian je najljepši. Dokad. Dokad. A mislim da će to sistem kapitalizma i marketplace kao marketplace, jer sve je ovo jedan veliki marketplace, da će on to sam ili izregulirati ili upropastiti. Jer ja drugačije nema. Imaš skupe viske koje bi počele spadati cijene. Da. Je, ide dok ide. Znači, ja to redovno pratim, pogotovo od ono, 9 od 10, u top 10 je McKellen koji redovno izbacuje razne ludorije, ono totalno lude stvari, vidi se ono zadnje sa Bugatijem nešto. Mm -hmm. e, super, fora, bravo, svaka čast ali se vidi da u tih top 10 da su cijene počele padat. Ako su počele padat u top 10, isto Dok koji kripto. Ide, ide. Isto, isto koji kripto. Instano. Pada Bitcoin, boraz, <laughs> sve, sve pada dole. To ti recimo da završimo priču sa alkoholom i sa mladima. Dakle, kad govorimo o alkoholu, možemo govoriti o nečemu što je intenzivnog alkohola, pa te odbija. Ali mi kad pričamo kod mladih, kod alkohola, pijenje nisko alkoholnih pića, mi zapravo govorimo o njihovoj ideji da piju manje alkohola. I u većini slučajeva su u krivu. Uh -huh. Zašto? To čujem i kod drugih pića i kod razvodnjavanja pića. Recimo, ovo piće ima sad, ne znam, 40% alkohola. I ima dozu od 0,3. Uh -huh. Gramaža alkohola na 0,3 je otprilike etanola, govorimo o etanolu. Ista količina alkohola kao recimo jedno vino od 13%, 12,5-13% alkohola. Gramaža, količina alkohola je ista. Aha. Jedan liker sa 18% ili desertno vino kojeg piješ eh, pola deci ima istu količinu. Liker od pola deci, ista količina alkohola recimo ima 18% alkohola. Aha pivo od pet posto alkohola 0,25, pola litra pive od pet posto alkohola je količina alkohola kao dvije ove cube količina je nula ista nije isti sistem kao kojom brzinom će naš organizam obraditi kako će reagirati nakon sat vremena tako je svejedno. Našem organizmu je apsolutno svejedno kako si ti taj alkohol u njih unutra. Mene tako dve pive zašamaraju. Još ti ima CO2, ima lipida, ovo ovog ono. Dakle, ako popiješ, da ja sad da ti popiješ dve pive od pola litre, jer ti ne piješ puno alkohola, ti si popio četiri ovakva pića. Ja da popijem četiri ovakva pića, rekao bi da sam alkos. Klasika. Četiri čaše vina su dvije pive po pola litre. Dakle, kad govorimo o takvim stvarima, recimo krafteri sad sve više proizvode bojice od pola litre, jer ljudi neće piti nove 0,3. Im je to premalo. Yeah. A krafterska piva recimo ima 6-7% alkohola. Da. Dakle, a ti pa, mu daš da. jako piće, daj ti si alkohol, si ja ne pijem ovakve stvari. I sad, sad ti sa dvije takve pive popiješ tri, tri doze ovakve piće. Dakle, još više popiješ. Da. Jednostavno nema smisla. Low ABV, u velikom slučaju je zapravo razvodnjen isti taj jaki alkohol. Ti popiješ low ABV, ali nisi gledao koliki je gramaža alkohola. I onda imaš alkohol. Evo, redano je bilo priče oko toga. Ti imaš jedno piće, neće se namjerno reći o kom se radi. Tu se kod nas prodaje kao nešto specialno, to ima ultraljekovita svojstva i nije jako visoki alkohol. Unutra je koliko? Ono 70% koliko je? 60. 60% nešto posto oko. Ti znači da popiješ tu jednu dozu i na to naliješ vode. Mineral ili obične vode. Znači doza i koliko? 2 vode voda. 2 vode. I kažeš, više, ja nisam popio alkohola. Isto, ja sam popio, ti kad tebi izmjeriš stoga toga je neki sitni, ebi vi. ti si popio 60 i nešto posto alkohola. Dve takve, dva takva pića su ti otprilike tri čista ova, tri čista ove rake. To što ti ste to zamaskirao sa vodom, Aha. to je sasvim druga stvar. Ti si i dalje popio istu količinu alkohola. Nemoj prodavat priču da se ti popio, da to zdravije od ovoga se popio manje alkohola. Ne, samo se popio piće s manjim postotkom omjernom, omjerom alkohola na ukupni volumen. Količina Joj, alkohola... No, ovo mi je, šta, ovo mi, ovo mi, ovo, znači ova tema mi je turbo zanimljiva, to toliko, ali nažalost nemamo više vremena. Evo sljedeći put se vidimo. Da, ah, može. Možda, davit ćemo evo. ljudi još jedno deset puta. A... Da, morat ćemo, morat ćemo. Ovo, ovo je nužno ja mislim. Samo samo, samo ću reći ovo, e, zamislite e, da Dario ima predavanje na nekom open airu i ako će 2000 vas ovo pogledat, znači 2000 ljudi bi moralo biti u publici da bi čulo ovo. A ovako, smo mi na jednom kanalu video format, pustiš se u auto kad ideš na posao, slušaš i naučiš neke stvari. I mislim da je kad se nekad, kad se budemo našli sljedeći put, dogovorit ćemo se. Eh, ajmo stvarno dogovoriti baš pitanja nekakva ovakvog tipa. Ovo je top, znači, da. Znači neke stvari, to su ono general facts. Da, da, da. O kojima ljudi ne razmišljaju, a kruže toliko priča koje ne da ne drže vodu, nego ne drže, nego ne, nemaju smisla, da. a se prodaju kao mantre. Da, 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 Posebno kod konzumacije, mislim da je to izuzetno bitno, kod koktela, kako se gradi koktel, ona osnovna ideja. Neću ja sad pametovat pa biti veliki barmen, veći barmen od barmena. Da, da. Nego ajmo samo shvatiti o čemu se radi zbog konzumenta, da konzument razumije što pije. To je to. Konzument. Tako je. I to ćemo se zajedno govoriti za pitanja i ćemo to sve, sve fino proći, da ljudi je. dobe konstruktivne odgovore sa so naše, prije svega sa tvoje strane. Te što smo spomenuli, da. i temperatura, pa možemo malo detaljnije o tome, problem leda, no, šećera. Znači, čisto da ti kao konzument nisi seljak, što bi se rekla, a onda će se možda više cijeniti i ugostitelj. Jer ako ugostitelj ili konobar ti nešto zna o tome reći, i to zna, i po tome se zna ponašati, onda je to struka i je za to može tražiti svoj novac. Tako je. Ako to ne zna, a što tražiš novac, Isključivo zbog nedostatka radne snage. Ali ako ugostitelj to zna i ako ga neko konačno počne u ugostiteljskoj školi tome učiti, onda on ima svoju struku Aha. s kojom može na tržištu tražiti svoju plaću. Možeš dati neku vrijednost. Tako. Mislim dobru vrijednost. Ok, Dario hvala ti. Hvala tebi profesore. Uh, bilo je divno, naučili smo puno toga. Uh, svi ostali jedan subscribe ništa vam ne znači, a nama znači puno da možemo dovesti još ovako puno divnih gostiju i da možemo svi zajedno više naučiti. I to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Vidimo se. Pozdrav. Bok.